aktualnu kolekciju za jesen zimu, skoro pa najdraža kolekcija i nadamo se da će i reakcija osječke publike biti dobra. Vidjeli smo jednu kolekciju koju sam ja doživjela kao nedovršenu. Koliko god modela da napravim, svaki put imam osjećaj da mi je još toliko ostalo. Pa, vidjeli ste moju kolekciju za jesen zimu 2017. Inspiracija mi je Antin Tun i dalje je muška kolekcija. Večeras će biti nešto sveže i puno boja. Mnogo toga se promijenilo, mnogo je Mona Lacko kao brand, mnogo je napredovao. Treću godinu za redom se u različite svrhe doduše vraćam u Osijek i uvijek je lijepo iskustvo. Vidjeli ste moju posljednju kolekciju, koju zaista mogu reći da sam uložila ono najbolje od sebe. Zanimljivo u mojoj kolekciji da je jedna jedina, tako da kažem, i glavna boja crvena, iz razloga što to predstavlja jednu jaku, samouverenu, seksipilnu ženu. Moja kolekcija nije rađena tematski, ona je odraz mene. Boje koje prevladavaju su zemljanih tonova. Naša kolekcija je vrlo šarolika, razigrana i u biti pogodno za sve i želimo proširiti taj nekakav sportski veseo duh, casual. Podeljujemo tri različite ciljne grupe i sadrži streetwear komade, formalne komade i večernje komade i namijenjene je ženi koja se ne boji izraziti svoj stil kroz odevne komade. Što znači, to je spremno za nošenje. Nju karakterizira minimalizam, elegancija i dosta pročišćene linije. Prekrasan je osjećaj ponovo biti ovdje i ovim putem željela sreću svim finalistima, jer znam kako je stresno i veliko uzbuđenje biti na jednom ovakvom događaju. Pobjednik ili pobjednica 17. Porta Nova Fashion Inkubatora i najbolji mladi modni dizajner u regiji u 2017. godini je Marijana Cilić.